Prije svega zahvaliti se svojim suradnicima, Andreji Grihani, Kruni koji su zahvaljujući kojima je ova knjiga izašla, a posebno naravno zahvaljujući Turi Bušić, koja je na neki način, pripremajući ovu knjigu, emotivno proživljavala sve ono što je proživljala sve ove godine i što je proživljeno iz oko Bušić. To je zasigurno, pa je bila na nas bio veliki i zahtjevan emotivni iskorak koji je s jedne strane tražio odmak, dovoljnu kritičnost da bi ta knjiga bila dobra, da bi bila lako čitljiva. Međutim, kad govorimo o lakoj čitljivosti, prije svega zasluge u Zvonku Bušiću. Ono što sam ja, čitajući ovaj rukopis prije objave, apsolutno se iznenadio jako pozitivno, to je način na koji je Zvonko Bušić pisao. Ta lakoća pisanja me na neki način oduševila i kad smo već ovo ljeto krenuli sa Filtonom kao najbolje knjige, mi smo u redakciji svi zajedno komentirali kako je Zvonko Bušić stvarno lijepo i jako pisao. Sinoć, čitajući još jednom neka poglavlja, opet mi za oko po drugi put zapala priča o lijeku iz Vatkova. Samo po toj priči koja treba se ukupno, to je da jedan kratki dio njegovog burnog života bi se mogao snimiti odličan film. Ono na kraju što me dodatno razveselilo bio je citat policajca koji ga je na kraju uhapsio, kao i mnogim američkim izjavljuje kako je susreo velikog intelektualca i pazite sad ovo nježnog čovjeka. Ja kao izdavač mogu samo reći da želim da ova knjiga nadraste ideološko svjetonazorske podjele i poglede koje mi imamo na cijelu hrvatsku povijest, pogotovo danas, a samim time i na Zvonka Bušića. Volio bih da ovu knjigu pročitaju ne samo školovatelji lika i djela Zvonka Bušića. Stvarno bih volio da ovu knjigu pročitaju i oni koji prema Zvonku Bušiću imaju predrasude. Upoznaće uistinu iznimnog pisca i nevjerojatnog filozofa. I još jednom se zahvalio na kraju Zvonku Bušiću, koja je cijelo vrijeme morala ovu knjigu, koja je bila odlična suradnja, s kojom smo stvarno s velikim užitkom surađivali i zato danas ova knjiga 4-5 dana u prodaji bilježi godišnje rezultate, već je prošla 1000 prodanih primjeraka, što je za Hrvatsku u ovom teškom gospodarskom trenutku veliki uspjeh. Cijena nije mala, međutim, Večernji list će podržati i kroz ovu knjigu, a kroz još neke akcije i zapravo Zvonka Bušića koja će biti osnovana, odnosno koja je već osnovana i to će krenuti s radom. Hvala ti prije svega na ovoj knjizi i hvala ti na svim savjetima, hvala ti na tom knjigu. Hvala Draža, a sad će ono iz knjige zdravog posjećanja pročitati pomoć za razlijestu. Ota uska vakoš, oti uski ljudi, otaj puk što dnevno veći se razbiva, ote šuplje blag, ote šuplje grudi, pa ta svakidašnja grupa presretiva. Čemu iskren razum koji zdravo sudi, čemu pogled duše i srce koje snima, čemu žar slobodu i pravdu kada žudi usred kukavica, čemu krepost diva. Među narodima mi Hrvati sada jesmo zadnji, robovi bez vlasti, osuđeni pasti i propasti bez časti. Domovino moja, tvoje sunce pada, ni umrijeti zate Hrvat snage nema, dok nas stranac majko tihu propast sprema.
I rekao sam sam sebi, ima barem jedan koji će od teba i umrijeti za te domovinu. Zvučalo je to možda djetinjasto, da je bio sam još dijete, ali danas na pragu starosti pitam se vrijedi li uopće ljudski život ako je u njemu dijete poslije umrlo. Mnoge sam iluzije iz djetinjstva i mladosti usput pogubio, no za zavjet dan domovini stoji i danas bez ostatka. Ako se koje suvremeno čitatelj ove misli učine odlične patetičnima, neka pokuša stvari sagledati na drugi način, bez cinizma koji je odresko naše vrijeme. Neka recimo razmisli o tome zašto bi on bio spreman pomogiti. Ako dođe do zaključka da ništa ne je vrijedno žrtvovati, morat će se jedno priznati da ćemo svi mi ovako ili onako ipak jednoga dana umrijeti. Taj se dan mladom čovjeku čini dalek i nestvaran, no iz perspektive vječnosti on je tek trenutak. Stoga je najveća dragocjenost koju čovjek za života može steći spoznati razlog za koji je spreman umrijeti. To je ujedno i razlog za život dostojan čovjeka. Pitam se ipak, što smo bez prošlosti i budućnosti naroda kojemu pripada? Budućnost ne znamo, ali postojimo dok je zamišljamo i dok se za nju borimo. Čovjek je onaj ko ne živi prošlost i budućnost u pravom smislu te riječi, jer samo su takvi pojedinci iznad trenutka sadašnjosti. Toliko puta mi se otkrilo kako je sadašnjost iluzija, a samo je vječnost u istinu stvarno. Bio sam zaigrano dijete, krenuo se tamo gdje se nijedno kako dijete nije moglo popeti. Bio sam uplakano dijete zbog neke banalne stvari koju sam u međuvremenu zaboravio. Bio sam mladić i u zagrljaju držao prekrasnu ženu. Bio sam otmičak zrakoplova koji očajnički želio skrenuti pozornost svijeta na porobljenost svoje domovine i svoga naroda. Bio sam hrvatski politički zatvorenik u američkom zatvoru okružen ubojicama, silovateljima i pljačkašima. Bio sam povratnik s robije kojemu je klicao narod na aerodromima i gradskim trgovima. Bio sam toliko puta bez ručka, ali i u situaciji gdje su se moćni i bogati natjecali da mi plate ručak. Doživio sam da me slave, ali da me kude. Konačno, bio sam čovjek koji gleda smrti u oči. Pa ipak sve je prolazno. Ono što od mog života ostaje nije nijedan ovih trenutaka ili doživljaja sam za sebe i izoliran iz životne cjeline. Ono što ostaje, usudio bi se reći, ono što mi je cijeli život tjeralo da budem naprijed otvorena srca je biti spreman vlastiti život položiti u ime životnog ideala. Nadživjeti vlastitu smrt čini mi se može samo onaj ko se smrti ne boji, ko nije panično zabrinut za vlastiti život. Za one koji su pali u borbi za domovinu, nikada ne smijemo kazati da su mrtvi. Oni su heroji koji će za nas uvijek biti živi. Zato dok šetamo jednom našom, zastanemo, sjetimo se i izvolimo kratku molitvu za one prve i hrabre ljude koji su patili i minuli da bi Hrvatska živjela. Moja osobna sudbina bila je takva da sam ostvarenje svojih snova morao doživjeti na robiji. Čini mi se da ću i preostalu bitku za našu proširenu domovinu, zapadnu civilizaciju dobiti nakon života. No to me ne čini smogornim i pesimističnim. Godine su prošle, ostavio sam, ali negdje u meni još uvijek čuči onaj dječak na vratima Istre, dječak za ovom zagonetkom. Bez njega ne bi vrijedilo živjeti. Dok on živi, živi mira. Kad utihne, i meni je pomoć. Hvala Draganu Despotu, a sad će
aktivan, živ, kulturovan duh, može se reći pjesnik život. Iza njega je ostala ostavština koja je ime ove knjige nastavila živjeti u hrvatskom narodu i utjecati na budući način. Ta ostavština je prije svega u činu, djelu, u primjeru, tako kažem, na kojem se mogu izgledati na ovaj način. Nekoć su takvi njega bili kao izbili pojedinci, sveci, ratnici, zapravo izložen i da uče da legende. Danas se međutim poplavi instantnih naka, instantnih dolara. Takve istinske veličine su na neki način u drugom planu, jer su teške da slijediti, jer su prezadnje. Stoga je dobro što se knjiga pojavila, da ponovno osjetimo ono što smo odložili, da se navikli ono što smo od njega voljeli cijenili. Međutim, ona otkriva neke druge dimenzije njegove osobe, njegove intimne preokupacije, njegova filozofska i politička promišljanja, kao i to neprirodno more patnje kroz koju je ta duša uspjela proći neokaljane čisti. Što se tiče same knjige, ona će, nadam se, onim pažnjivim čitateljima možda, osim ovoga što sam već navio, otkriti i neke, odnosno dati naslutiti i razlog Monkova posljednjih čina, a onima koji su Monku do sada imali jedno dimenzionalno, dakle, isključivo kao terorista pod utjecajem medijskih manipulacija ili nekako svog ideološkog svjetonazora, ako knjigi pristupe bez razloga, moći vrstiti jednoga sasvim drugčijeg čovjeka od onoga kako su Monka predstavljali, prezentirali njihovi ideološki mediji. I jedan život koji je unatoč svim teškoćama bio vrijedan život. Pomalo mi je teško govoriti o knjizi u nastajanju koje sam se dočio kako rekoć od početka, prije svega kao svjedok, sugovornik, poticatelj, a tu i tamo i izravno bilo sugestije u nekom formulaciju. I samo mogu u svojih sjećanjima kažem da se ne rado prihvatiti pisanja memara kao nekog duha, držao je da takve knjige uglavnom više ljudska taština i želja da se uljepšava slika prošlosti. Na koncu pogledao sam pred argumentima da će, koje smo izglasili svi koji smo nagovarali da se prihvatiti posla pisanja memara, da će ono što je napiše ono napisati drugo. Ali ne možemo složiti nakon prema njemu i prema njegovom vodnju Hrvatske. Dodatni motiv su svakako ili želja da rasprijeti neke sporne trenutke vezano za samu odnicu, ali motive s kojih produka je potiča kao od strane mladosti preko financijskih dana pa do povratka iz zatvora. Osobno mi je priznao i da je na pisanje knjige motivirala i želja da na neki način opiše taj američki zatvorski sustav gdje se susreo sa brojnim sudbinama tragičnim i zanimljivim istodobno i da tim sudbinama na neki način dadne glas i da kritizira sam taj sustav. On osobno je sa mnogim od tih ljudi drugovao, s nekima se ih sukobljavao, međutim, on svoje zatvorske drugove ne romantizira, jer su to mahom bili gangsteri, nego ima otkriva jednu vrstu, plekoventu, stranu u životima tih ljudi koje su sustav
slučaju, na taj način je otvorio jednu temu koju do sada konferentno na hrvatskoj javnosti nije pisano ili pisano roman. Što se tiče ovoga što sam spomenuo njegova nečitanja, više moram reći da je moglo dosta teško pisao, naime sjajno govori grada, bio Julija spremao da se dobro bez ikakve pripreme, međutim pisati nije ovo. Što je tomu razlika, ja nisam nikada do kraja uspio otkriti. Literarna talenta jednog imamo, jer radi pred njegovih pisama i zatvora koja su malo objavljene mogu se naći i sada na mrežnim stranicama. Također priznao je Leonardo jednom prilikom počeo pisati roman pod naslovom Starac. Nažalost, ta vještica s tim romanom nije nestala od poduzetnog prilikom jednog predsjednika. Nikada kasnije nije pokušao rekonstruirati taj tekst ili upustiti se neki novi sličaj makar koliko ja. U ovom konkretnom primjeru memoara mislim da je ta nevažna glede pisanja u njegovom slučaju prevladana čisto literarna sredstva i preciznije kompozicijski. Naime, jednom prilikom kada bi se pružio da on se ne da kronološku rekonstrukciju vlastitog života, ali da želi iznijeti neke svoje uvjerenje i stavove koje svijet i doživljaje. Ja sam sugerirao da jednostavno piše kamo ga misla vodi, da će na kraju se ove kronike nekih pogleda. I tako da dobili ove misalno okružene fragmente koji predstavljaju jednu dojmljivu i potresnu cijeli otvaranje i ja tako doživio većina. Na taj njegov tekst njegova supruga Đulija je zapisala određeni dio teksta koji se nenametno nastavlja na prethodni tekst, unatoč što njega dodatno rasvjetljenje i jednu žensku notu intimizma, da tako kažem. Intimizma koji je možda sam autor i svjesno prigušivao u vlastitom tekstu, jer ona sam je bio nećevac da su svoju dubinu i širinu, a to je mentalitet koji ne radi u svojim intimu i doseganja svjetlo. Knjiga se može čitati na tri kao povijesni dokument, kao sinteza političko-filozofskih promišljanja čovjeka bogatog iskustva i radoznog duha, ali i kao dobra literatura. Nadam se da će čitatelji uživati u svakom vidu ove knjige i vući nešto od sebe. Meni osobno čast je drago na stranu malim dijelom dozvoljeno da knjiga ugleda svjetlo dana i koriste ovu priliku da zahvalim predstavniku izdavača Večernjeg lista gospodinu Klariću i također da izrazim svoje duboko poštovanje i vjernu zahvalnost dragoj Đuli, bez koje ove knjige ne bi naime ona stajala na mogu prostoru gdje bio živ, poticala me pisanje, a tako nešto se dovršila. Evo, mene toliko, još jednom zahvaljujem svima što ste došli na ovo predstavljanje i tako ne samo uveličati, samo predstavljanje knjige, nego na neki način i odavno počast čovjeku koji više nije među nama, ali je duh njegova karizma, njegove odanosti, ideje slobode s nama i kada se uvijek s nama. Dok je srca Večernje Hrvatske, zahvaljujući ovim završavajućim stihovima pjesnika koja je pomogu i nacijenio, ja
Kao što je Solženjicin rekao kada je bio pušten iz zatvora, da je ostavio zatvor, ali je istovremeno ostavio svoju domovinu, sve što je znao, sve što mu je bilo blisko, sve prijatelje, mjesta, predmete, krajolike, sustav življenja, pravila, prostor i našao se kao novorođenče negdje u novom svijetu. Slično je bilo i sa mnom. Nisam nikome mogao reći, sjećaš li se kao se prije 20 godina dogodilo ovo i ono, jer nikoga iz moga svijeta prije 20 godina nije bilo u blizini. Od cijele obitelji smo žuli, sve te godine viđao sam se samo sa sestrom Zdravkom. Druge članove obitelji nisam vidio skoro 40 godina, pa su mi donekle djelovali kao stranci. Kako sam sigurno često za prijateljima iz zatvora, našim razgovorima o životu, o našim nadama i strahovima. Dijelili smo dobro i zlo i bili bismo umrli jedan za drugoga. Sve sam izgubio u jednom trenu koji bi apsurdali trebao biti najsretniji trenutak u mome životu. I da nije bilo žuri, ko zna biti sve to izdržao. Na slobodi je sve to učio, bar na početku. Došao sam iz zatvora, iz malog, skučenog svijeta gdje je sve bilo ograničeno. Prostor, posebne stvari, broj knjiga, namirnice, baš sve. Ali sve je bilo na svome mjestu. Znao sam gdje su sve moje stvari, znao sam sve putove, svaki putak, osjećao sam da je sve uvijek pod kontrolom. Kada sam izašao na slobodu u vanjski svijet, svega mi je jedno bilo previše. Jednostavno, nisam se mogao nositi s obiljem i s viškom. Općenito mislim da je puno bolje imati manje nego više. To je očito problem današnjeg svijeta. Sve se materializiramo, što više imaš, što si bolji čovjek, glupost, upravo suprotno. Mislim da je to Rob rekao da se bogatstvo mjeri prema broju stvari bez kojih može živjeti. Toliko je mnogo razina moje ekonomije prilagodbe slobodnom životu, a jedno od je svakako navikavanje na temu života. U zatvoru dani traju cijelu vječnost, pa je na zatvorenicima da neći bilo čime ispune sve dane, mjesec, godine. Jedini način na koji to možeš učiniti je obavljanje svake stvarčice najsporije što je moguće. Trebalo bi nam sat vremena za nešto što bi normalna osoba obavljala do 5 minuta, a kad namižeš popis takvih djelatnosti, čišćenje ćelije, pranja, poda ćelije, rezanje noktiju, pranje čarapa, čitanje knjiga, riječ po riječ. I još jedan dan prođe i postaješ sretan, jer vrijeme je neprijatelj i u stalnom si borbi kada vidiš. Zato sam bio posle zbunjen i izgubljen kada sam se najednom našao bačen u svijetu u kojem se onim očekivalo da sve obavim brzo, jednu stvar za drugu, u brzom slijedu, da u sekundi donosim odluke o svakodnevnom životu, o četiri stvarima od ogromne važnosti. Pravila naučena u zatvoru, zakon bude rečeno, u tom novom svijetu nisu značile ništa. Nikoga nisu obvezivali. Naprimjer, kada u zatvoru daš riječ, moraš je održati ili ovako možeš izgubiti život. Riječ je sve. U zatvoru kad neko da riječ i prekrši ga, imaš pravo da to dužnost, prekrši ga i čak ubiti. To je zakon zatvora, možda drugi ljudima nas mnogi ne razumiju. A vani gotovo svi lažu, manipuliraju, a ništa se toga ne događa, ne srame se, niti ih okolina zbog toga bojkotira. U zatvoru nema cinkera, to je strogo zabranjeno, nešto najniže. Cinker mora biti u izolaciji jer će ga ubiti, ko svi razumiju, čak i stražari. Na slobodi svi sve cinkeri, na ovaj i onaj način, da bi nešto dobili, neki dobitak ili probitak. Ne događa jer se uglavnom ništa loše događa, svi to prihvaćaju kao normalno. U zatvoru je zakon potpuno suprotan. U zatvoru ne smiješ na primjer nekome dugovati novac ili ćeš platiti na vrijeme ili će te premlatiti, možda i drugi. Pitanje je časti i poštovanja, da duguješ, platiš svoje dugove. Vani je sve drugčije. Svi su dugovima, drugima, bankama, prijateljima, a kada ne plate, nikome ništa. Nedostaje osjećaj odgovornosti, integriteti, dužnosti. Pa se postavlja pitanje, gdje je normalno? Vani ili u zatvoru? U zatvoru čuvaš prijatelje, štitiš i kako im treba pomoć, uvijek si na raspolaganju, pa i kada te to može koštati život. S njima dijeliš sve, tu, rad, sloča, vani nije tako. Pravo prijateljstvo je rijetko s ljudima koji te okružuju, često ništa ne dijeliš. Više se kriješ, želeći se prikazati drugčije što jesi. Prijatelje mijenjaš po potrebi, najčešće iz interesa.
Brige i težnje ljudi koji su me okruživali na slobodi činili su mi se pametnima, njihovi strah i bezrazložnima, a njihovo ponašanje često neprihvatljivim. Srećom sretao sam mnoge pametne i krasne ljude koji su bili u stanju navići banalnost svakidašnje rutine. Ljude koji su dublje promišljali svijet i život. Druženje s njima, bez obzira na to jesmo li se u svojim promišljanjima slagali i prijateljski polemizirali, pomoglo mi je da polako prevladam na postzakonske traume i uključim se u, da tako kaže, civilni život. Jer gledajući unatrag, ja sam, iako ni tada nisam nosio odbranu jedne vojske, gotovo cijeli život je vojnik. Vojnik jedne ideje. Prije 45 godina Julie Eden-Schultz, rođena Amerikanka njemačkih korijena, upoznala je Zvonka Vučića u Beču. Bilo je to, dakle, skoro prije pola stoljeća, 45 godina, onoliko godina koliko će njih dvoje provesti u zatvoru. Julie je tada saznala da postoji zemlja u sklopu ondašnje Jugoslavije koja se zove Hrvatska i da u njoj živi narod koji se zove Hrvatima. A Zvonko Vučić, Hrvat iz Hercegovine, ne znam ko zna, to je Hrvatska.
nego samo to da je tih dvoje supružnika provelo 45 godina u tamnici. Već ta činjenica mora pobuditi čuđenje, jer to je nešto doista jedinstveno. A kada znademo korijene, uzroke i razloge, onda njihov život izaziva divljenje, respekt i poštovanje. Činjenice su poznate. Đuri Bušić je došao u Zagreb godinu dana kasnije i tu sa zagrebačkog nebodera bacala letke potpisane Hrvatska revolucionarna mladež. Danas nas je dočekao Đuri još jedan letak ovdje na ulazu, skoro rekao bi ne možete bez letaka. Tada je već govorila hrvatski pomalo, ali je sve razumijevala, a Hrvatsku je doživjela jednom rečenicom koju je zapisala njezi luđaci i ljubavnici, a ta po prilici rečenica glasi: sve razumijem, ali ništa mi nije jasno. Izgleda da je to velika tajna ove zemlje i ovih ljudi. Ne znam da li bi Đuri danas, nakon pola stoljeća, ponovo rekla: ne znam, ne sve razumijem, ali ništa mi nije jasno, ali ako Đuri ne bi. Evo ja, sa toliko godina i toliko iskustva, ja bi to rekao. Sve razumijem, ali ništa mi nije jasno. A pri tome mislim na sve ono što je sadržaj našeg života i što je današnja Hrvatska. Činjenice su poznate. Zbog toga da objave tekst ovaj koji vas je dočekao na ulazu u ovu dvoranu, oni su odveli zrakoplov, znali su da idu na robiju. Đuri, 13 godina, njihovi suradnici, također na visoke kazne zatvora, na Zvonko Bušić je osuđen na doživotnu robiju s mogućnosti da nakon 10 godina traži izlazak iz zatvora. Činjenice su dobro poznate. Ali čak ni među njegovim zagovornicima i prijateljima, ne baš prijateljima, ali neki koji su ga podupirali, neke činjenice nisu ni do dana današnjeg poznate. A to je da je sudac koji je osudio Zvonka Bušića u zapisnik sudski napisao da Zvonko Bušić nije niti terorist, niti zločinac. To govorim zbog toga, zbog načina na kojega je Hrvatska njega dočekala. I druga činjenica, da policajac Brajan Omani, koji je poginuo, nije poginuo kao što se često govori, eksplozijom bombe u zrakoplovnoj luci, nego je poginuo na platformi gdje je bomba bila odnešena da bi bila deaktivirana. Pa je njegova udovica podnijela tužbu protiv nadređenih zbog nemara. Te se dvije činjenice skoro u pravilu prešućuju, pogotovo u onim krugovima koji olako Zvonka Bušića i njegove suradnike rubriciraju kao teroriste. U eseju koji sadrži ova knjiga, Đuri Bušić je napisala, uspoređujući njihovu sudbinu sa sudbinom niza drugih ljudi koji su prošli kalvarije zatvora, uspoređivala je to sa Nelsonom Mandelom. Čovjek koji mu na sudu dokazano, a sam je to priznao, oko 200 terorističkih dijela u kojem je stradalo veliki broj civila,
to je kasnije potvrdio i Afrički nacionalni kongres pred komisijom za pomirenje. Kada je umro, pola svijeta mu je došlo na pokop, dobio je Nobelovu nagradu. A zašto spominjem Nelsona Mandela? Zato što u nizu pisama koje smo pisali dok smo bili u odboru za zaštitu prava Zvonka Vušića, ja sam i Nelsonu Mandeli poslao jedno pismo u kojem sam se predstavio kao zatvorenik savjesti od Amnesty International događaja 73. tražiteći od njega potporu za angažman za oslobađanje Zvonka Vušića. Odgovora nismo dobili. Pisao sam i Amnesty International, istoj organizaciji koja me proglasila 73. godine zatvorenikom savjesti u svijetu, apelirajući da se angažiraju po popuštanju Zvonka Vušića. Odgovora nismo ga dobili. Toliko što se tiče reakcije svijeta. A što se tiče Hrvatske, ja bih rekao da je Hrvatska Zvonka Vušića dočekala onako kako je mogla, s obzirom na to kakva jest. Ja sam jedan od ljudi, nisam to rekao ni do sada čuli, koji je Zvonka Vušića razočarao. Ne zbog onoga što sam u politici radio, nego zbog onoga što nisam. I on me obazrivo prekoravao, tražeći pomoć da se angažiram, jer nije mogao razumjeti da netko iz njegove generacije ovakve političke povijesti, dopustite taj osobni moment, ne sudjeluje više u političkom životu, a ja sam s druge strane njega blago upozoravao da ono što ga čeka u Hrvatskoj je razočaranje. Tako da i jedan i drugi smo jedan drugoga upozoravali na to, on to isprva nije razumijevao. Bila je i još jedna velika razlika. Ovdje je citiran Solženjicin, koji kada izlazi iz zatvora osjeća da je tako postao jedan dio njegove duše. Ja za sebe mogu reći, bio sam 4 godine u zatvoru i obično se kaže da čovjek iziđe iz zatvora, da zatvor ne iziđe iz njega, da se to na mene ne odnosi. Zatvor je ušao u mene i izišao iz mene bez ikakvoga traga. 4 godine u tom pogledu nisu ništa. Je li to 8 godina koliko je bio Solženjicin? Je li to 13 godina koliko je bila Čuli? Ali svakako to je 32 godine koliko je bio Zvonko Vušić. Svakako, jer je to zapravo njegov život. Čuli smo sada odlomak u kojem on opisuje i zatvorske prilike i izlazak na slobodu. On je kao ptić iz gnijezda pao u prašinu, dolazeći u vrijeme, okolnosti za koje nije bio pripremljen. Reći jedan detalj iz Zračne luke u trenutku kada smo ga dočekali. On priča priču kako je išao u toaletu u Kopenhagenu i bio je zaprepašten zbog činjenice da kada je išao oprati ruke, da je voda iz slavine potekla i rekao je nisam znao da su izumeli sapun koji povlači vodu. On je znao što je fotoćelija. U tom trenutku ja sam shvatio, je znao da fotoćelija povlači tu vodu. Ja sam shvatio u tom trenutku što taj čovjek mora savladati u vremenu koje dolazi, a koje se toliko izmijenja. Tehnološki, civilizacijski, na svim područjima. Ali on je brzo učio, to je savladavao.
Ali ono što nije, to je Hrvatska koja više nije mogla biti samo Hrvatskoj, nego je to bila Hrvatska zbilja. Ja sam se pribojavao trenutka kada će on shvatiti koja je to razlika između sna o domovini i stvarnog života i političkog života u našoj zemlji. Taj se trenutak dogodio. Najprije je otišao iz politike i rekao ja više ne mogu. A onda na kraju sa istim riječima otišao iz života sa riječima ja više ne mogu. Nisam mislio, ali dopustite samo dvije napomene, a na tome je inspirirao ovaj letak koji nas je dočekao sa ovom hrvatskom trobojnicom. Postavlja se pitanje, pa zašto otimate zrakoplov radi jednog teksta? Svakako da će mladi ljudi to postaviti pitanje iz današnje perspektive, današnjih mogućnosti, informacijskih, tehnoloških. Ali gospođe i gospodo, u to vrijeme, kada je otet taj zrakoplov, jedan drugi Hercegovac, Ante Paradžik, se ženio. Možda baš te godine. Svatovi su bili u Ljubuškom. I on je na koverte sa pozivnicama iscrtao ove tri boje. Crven, bijel, plav. Crven, bijela je koverta i plav. I onda su došli po njega u Svatom. Vječanje je bilo završeno. Pokupili ga i odveli u Čelovinu 2 mjeseca. Radi ovoga crven, bijel, plav. Kako je bilo u Hercegovini. Ali nije bilo bitno drugčije ni u Hrvatskoj. Premda je tamo bilo gore. Mi ovdje govorimo o knjizi. Dopustite, jer otmica zrakoplova nije samo čin s koji je s jednom rečenicom, kao što je on govorio skromno, ušla u hrvatsku povijestnicu. Ona je ušla i u povijest opće kulture. Zbog jednostavne činjenice da nije zabilježen slučaj da bi netko poduzeo takvu akciju da objavi tekst. Objavi tekst. Jer jeste slučaj, nije se dogodilo i vjerojatno se nikada ne dogodilo. A kada smo kod slobode pisane riječi, dopustite jednu priču. Prije nekoliko dana u antikvarijatu Turk Jasenski, u nazočnosti akademika Bratovića, ugledam knjigu Ključni svjedok protiv Andrije Hebranga, koji je napisao u Čikagu, objavio Ivan Supek u 83. godini. Jednog dana ja izlazim iz Nacionalne sveučilišne knjižnice te 83. godine i susretem Ivana Supeka i pita me kako ste, ja kažem umoran sam, što puno radite, ne, nego sam cijelu večer čitao vašu knjigu, najnoviju, tiskanu u Čikagu. Kaže, takva je vam moja knjiga. Velim, vaša knjiga je stigla u knjižnicu američkog veleposlanstva, oni su je na 48 sati posudili pokojnom Hrvoju Šošiću i ja sam ga zamolio da prije nego vrati meni nazije da pročitam knjigu. I sada ja, autor knjige, Ivanu Supeku, kojem je izdavač poslao 10 primjeraka, koje je UDBA zapljenila, ispred hrama knjige Nacionalne sveučilišne knjižnice na Marulićev trgu Marka Marulića, jednog od 3 ili 4 najizdavanija pisca 16. stoljeća, autor knjige, rektoru Hrvatskog sveučilišta, kasnije predsjedniku Hrvatske akademije, opisuje kako izgleda njegova knjiga, jer on svoju knjigu nije vidio. Toliko oko pitanja slobode riječi i motiva da tih 5 ljudi zrakoplov oduzmu da bi se njihova istina o položaju Hrvatske, a ove dvije priče,
iz Hercegovine, iz Hrvatske, dovoljno govore o tome da bi se ta istina saznala. Rekao sam da je 2 puta otišao, jedan put iz politike, drugi put iz života. Ova knjiga dijelom će objasniti njegove postupke. Ali to je sada 5. knjiga. Ljubavnici i luđaci, Moja i tvoja krv, Đuli, zatim Otmičari ispunjenog sna Borisa Marune. Da je nadživio Zvonka Bušića, ta knjiga vjerojatno ne bi imala taj naslov da je danas pisao. Ispunjenog sna, jer teško da se može govoriti o ispunjenom snu. Pa zatim Marijan Tomislav Milosnić, koji je napisao kroniku o povratku Zvonka Bušića u Hrvatsku. 2 puta je dakle rekao ne mogu više. Ali oba puta nije dovodio u pitanje vrijednosti koje su ga nosile cijeli život. Pa i onoj zabilješci koju je ostavio, on apelira na nas s ove strane smrti da nastavimo onim putem koji je on započeo. Nikad nije dakle posumnjao u to, nikada nije posumnjao u svoje ideale i ona kad je odlazio. A mi danas, koji smo ostali, domovina to je dakle uvijek nešto oko čega smo zauzeti. A Hrvatska država, za nju možemo reći da još čekamo da postane vrijedna onih žrtava i napora koji su dati da se ona stvori. Hvala vam.
obitelji. Od srca vam hvala. Hvala svim organizatorima i sudionicima, posebno večeri